naprijed. Proces se nastavlja i Bosna ide. Teško i mukotrpno, ali ide naprijed. A svijetu poručujemo. Svijetu poručujemo sljedeće. Dejtonski ugovor ili će se u cijelosti izvršiti ili neće nikako. Nema nešto izvršiti, nešto ne izvršiti. Ako ne vrijedi onaj aneks 7 koji govori o povratku ljudi svojim domovima, ako ne vrijedi to i ako neće biti provest, onda ne vrijede ni druge odredbe Dejtonskog ugovora. Nema tu biranja. Ili sve ili ništa. Mi smo potpisali sve. Ima sve da se sprovede. To poručujemo svijetu vrlo jasno. Mi idemo u susret novim danima. Ako Bog da boljim danima, molim Boga da nam svima pomogne. Hvala vam i živjeli.